ko mala curica sa 4,5 godine, samo naravno se igrala i jedan normalan dan i mislim da su tražili po vrtićima djecu i tako ko bi mogao biti na tim čokoladama i gledali su mene i odmah su rekli da sam ja ta. I znam da se pitalo moju mamu i ne sjećam se točno cijelog tog procesa i svega naravno, ali samo tih malih detalja gdje naravno me se pitalo, gdje su svi rekli da je to jedna predivna prilika i da je sve super i da su svi bili sretni oko mene. Dakle, ja sam jednostavno prevela tu sreću i odlučila da je to nešto dobro, da bi bilo dobro da to napravim. Možda sada što sam starija slutiti, a ne znam, možda zato što sam bila dosta nasmiješena. Braća su mi uvijek rekli da sam imala te neke obraze dječje i danas ih imamo. Valjda sam baš bila prava mala curica. Se sjećam tog dana, bilo je dosta anegdota što se tiče mene. Prva stvar je bila to što nisam znala da će biti i braco. Dakle, nisam znala sve detalje svega toga. Dakle, došla sam i upoznala sam pravog bracu i bila sam malo iznenađena, tipa, pa ne samo što imam brata blizanca, već imam još i 2 druga brata. Dakle, kako to da će sad neki nepoznati dečko biti moj braco. I onda su mi objašnjavali neko vrijeme. Sam isto tako u jednom trenutku se htjela sama slikati. Fotograf jadan, kamera je bila dosta daleko od mene i pokazivao mi, pokušam mi objasniti da nema mogućnosti da se sama uslikam, da budem u slici i da se sama uslikam. A što se tiče druge djece, ja se toga uopće ne sjećam, na primjer, da je bilo ljubomore, čekali da čokolade izađu. Ne poznajemo se osobno, ali pronašao me na Facebooku prije 1-2, tako nešto. I jesmo u kontaktu smo, čini mi se jako jedan simpatičan dečko. Dijelimo tu jednu dosta veliku uspomenu iz našeg djetinjstva. Evo te danas na Palma de Majorci. Živjela sam 20 godina u Londonu, u Engleskoj. Trenutno se tražim, naravno uz posao, no mi je bitnije biti sretna. Fali mi Hrvatska, fali mi sve naše, fali mi sarma tokom zime na piteljima i naravno zadržala sam jezik, nije mi perfekt. Naravno, uvijek osjećam i znam odakle sam. Hvala vama i želim vam svima lijep i ugodan dan i da nije zima preoštra.